Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima mreže TV Split. Nova 562 slučaja zaraze koronavirusom zabilježena su u Hrvatskoj u protekla 24 sata, a umrle su 43 osobe, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Na bolničkom liječenju su 2284 pacijenta, od kojih je 200 na respiratoru. U Hrvatskoj su trenutno aktivna 6272 slučaja zaraze, a u samoizolaciji je 17539 osoba. I iz Banovine su priopćili da je Ministarstvo poljoprivrede donijelo rješenje kojim se osniva nova gospodarska jedinica Marjan Šume grada Splita. Površina joj je oko 115 hektara, a isključivo je u vlasništvu grada Splita. Društvo Marjan upozorava da je ova ista vijest javno objavljena i početkom prošle godine, ali se i pitaju u čijoj je nadležnosti preostalih 205 hektara Marjana. Dopis iz grada označen je kao najbolja vijest u ovoj godini, jer ovim aktom grad Split konačno dobiva regulirani pravni status neospornog vlasništva nad najvrijednijim gradskim prirodnim resursom i mogućnost da njime gospodari sukladno zakonu, ali i u najboljem interesu Marjana i građana Splita. To znači, izgleda da je grad Split uspio riješiti imovinsko-pravne odnose na nekih 115 hektara od ukupno površine zaštićenog područja oko 300 hektara. Pod šumom je otprilike 200 hektara, a znači oni su izgleda riješili 115 i sad ista ovakva vijest je bila prošle godine, sad sam gleda 23.12. Evo najbolji božićni poklon, riješili smo, grad počinje zakonito gospodariti Marjanom. To znači drugim riječima da i sada su ponovo rekli da imaju uvjete za zakonito gospodarenje, drugim riječima to znači da se do sada nezakonito gospodaraju. A sad se tu postavlja i pitanje, jer je ovo ljeto, prošlo ljeto, županijsko, odnosno glavno državno odvjetništvo Republike Hrvatske reklo da je lex specialis zakon o zaštiti prirode i da po tom zakonu Marjan treba pripasti županiji. Sada, kada su nedvosmisleno potvrđeni vlasništvo i status, možemo se napokon početi baviti sljedećom fazom koja je najvažnija, a to je pravilno i stručno upravljanje te pošumljavanje, kaže u priopćenju gradonačelnika Andro Krstulović Opara. Ovakve izjave oprečne su u realnom stanju na terenu, smatraju u društvu Marjan. Imamo situaciju da je Marjan u smislu gospodarenja šumom postoje sa tri dijela. Znači, vlasništvo grada Splita, vlasništvo Republike Hrvatske, vlasništvo privatnih vlasnika i opet to sve skupa nije obuhvatilo kompletno područje, nego, ne znam, to je, po meni je to jedan totalni kaos, a svaki put kad čujem tu neku pompoznu najavu, evo riješen je problem, samo se uhvati me strah šta slijedi iza ovoga, jer obično slijedi neka nova devastacija. Iz društva Marjan upozoravaju kako se ovim rješenjem Ministarstva poljoprivrede ukida gospodarska jedinica Park šuma Marjan, dok će se temeljem sljedeće revizije šumskog gospodarskog plana dio površine bivše gospodarske jedinice Park šume u vlasništvu Republike Hrvatske uključiti u gospodarsku jedinicu Kozja Kaštela, a dio površina u vlasništvu privatnih šumoposjednika u gospodarsku jedinicu Splitske šume. Što se tiče privatnih vlasnika, a da su baš vlasnici šume i šumskog zemljišta, to je mala količina. Ali ne zna se točno koliko. I to je ono što smo mi još prije 6 godina utvrdili da se nezakonito gospodari i tražili i shvatili da se zapravo o vlasništvu ovisi, zakonitom vlasništvu ovisi zakonito gospodarenje. Evo 6 godina nakon toga još uvijek mi imamo samo nove zavrzlame, nova tumačenja, nova rješenja koja se, ne znam, šta je s ovim prošlim rješenjem iz prošle godine, isto Ministarstvo poljoprivrede, je li to poništeno? Šta ćemo s tim? Sad se 115 hektara, gdje je ostatak? Uglavnom, i dalje mislim da se ništa nije riješilo, sve dok ne sjednu za stol Ministarstvo zaštite okoliša, Ministarstvo poljoprivrede i Državno odvjetništvo i grad Split i da riješe jedan put za ovih tu zavrzlamu, ovo je samo drpanje, doslovno drpanje Marjana i svak potiže na svoju stranu kako njemu odgovara. Ovakvo stanje može opet utjecati na budućnost Marjana, ali i otvoriti vrata gradnji na ovom prostoru. Ovakva situacija gdje je neriješeno pitanje i vlasništva i stalno se manipulira sa tim površinama, naravno da to pogoduje onima koji love u mutnome. A mi znamo šta se događalo kroz recentnu prošlost, da se stalno nešto
moram priznati, u zadnjih par godina se nije gradilo, ali stalno se nešto gradi. I ja samo čekam, ono što se sad, što još javnosti nije upoznata s tim, znam da su ovi privatni vlasnici nezakonito izgrađenih građevina u par šumi Marjan, naglašavam, nezakonito izgrađenih građevina, pokrenuli postupak, uzeli su odvjetnika za isključenje i zaštite 1/3 Marjan. E sad kad vidim ovo ovdje samo 115, naravno da postoji sumnja, jer oni žele sve smanjene sa 300 hektara na 115 hektara. Šta je, koja je igra u pitanju? Ne znam, ja njima više ništa ne vjerujem. A iz Banovine su se pohvalili kako je ovo rješenje rezultat ustrajna rada stručnih službi i gradske uprave, koji su u suradnji s resornim ministarstvom, šumarskom strukom i svim nadležnim tijelima ishodovali konačno raščišćavanje pravnog statusa i otklanjanje svih špekulacija vezano za vlasništvo, a time i nadležnost nad Marjanskom šumom. U protekloj godini zatekle su nas brojne nevolje, od COVID krize do lockdowna, poplava i potresa. Sve to itekako je utjecalo na naše psihološko zdravlje, a posljedice će se osjećati u godinama koje dolaze. S obzirom na to da će ovakva situacija potrajati, bitno je, kažu stručnjaci, što možemo učiniti za sebe, odnosno kako se može ublažiti negativan utjecaj ovakvog stanja na mentalno zdravlje. Iako je protekla godina bila prepuna sumornih događaja koje su u velikom broju građana izazvala depresivna stanja, ipak bi se trebali potruditi da iz svega toga ružnog izvučemo i nešto dobro. Pa mislim da možemo izvući prvo jednu, na neki način, opomenu svima nama da se nevolje mogu dogoditi svakome. Bez obzira da li je to prirodna katastrofa, da li je to neka bolest, nitko nije imun i nitko nije siguran da ga ništa loše neće zadesiti. Ali kad nas zadesi nevolja, mislim da onda smo eto imali prilike vidjeti zaista do sada svaki puta da onda nekako dobrota, kao da je inače uspavana, ali onda se javi zaista u velikom intenzitetu. Ogroman broj ljudi u našoj državi je, i ne samo u našoj državi, nego i u ovim okolnim i malo daljim od nas, su spremni ljudi pomoći. Dakle, to nam pokazuje da dobrih ljudi uvijek ima, i bilo ih je i bit će ih. Samo možda u svakodnevnom životu nemamo prilike upoznati tu dobrotu. Ali kad je potrebno, onda zaista očito djelujemo na pravi način. Psiholozi tvrde da je sve veći broj anksioznih i depresivnih osoba koje traže pomoć, a bit će ih, nažalost, i sve više. Iako u mnogim situacijama možemo pomoći sami sebi, nije nikakav sram potražiti pomoć. U prvom redu, točno je da mi možemo u mnogim situacijama pomoći sami sebi. Na način da naprosto ne budemo cijeli dan bombardirani samo lošim vijestima, da si priuštimo određeni dio dana kad ćemo se odmarati na način koji nama odgovara. Svejedno, hoćemo li se baviti sportom, hoćemo li slušati glazbu, hoćemo li se igrati s vlastitom djecom, hoćemo li slikati, pisati pjesme, to je vrlo individualno. Ali bitno je da radimo u toku dana nešto što nas opušta i što nas veseli. Međutim, ako usprkos toga osjećamo da nam je teret koji nosimo na leđima pretežak, onda bi zaista trebalo zatražiti psihološku pomoć. U Splitu postoji Društvo psihologa Splita. Ja ovaj čas ne znam, naravno, na pamet ni broj telefona, ali postoji broj telefona, postoji mail adresa, moguće se javiti. Postoji još niz udruga pri Županijskom zavodu za javno zdravstvo, postoji Centar za mentalno zdravlje, koji isto tako ima, pruža psihološku pomoć. I nije sramota, to bi trebalo naglasiti. Tražiti pomoć je jedna normalna ljudska karakteristika, jer ničiji život nije bez problema. Svi se susrećemo s teškoćama, a kad su one za nas prejake, preteške, onda bi bilo zaista dobro da zatražimo pomoć. Antidepresivi su sredstva za kojima trebamo posegnuti tek na kraju, i to jedino uz preporuku liječnika. Mislim da bi to trebalo biti zadnje, pogotovo to sam svoj liječnik u smislu pripisivanja lijekova. Sam svoj liječnik u smislu pronalaženja, ono što sam malo prije kazala, nečega što će nas činiti da se razvedrimo i da se osjećamo bolje, to je dobro. Ali ako mislimo da su nam potrebni određeni lijekovi, onda bismo zaista trebali ipak konzultirati liječnike, a ne pripisivati sami sebi ili uzimati ono što uzima naš prijatelj ili suprug ili neko drugi od poznatih, pa onda računamo da će pomoći i nama. To nije pametno. Prave posljedice svih loših događaja u protekle godine i njihov utjecaj na naše mentalno zdravlje mogli bi se vidjeti tek u godinama ispred nas.
Nažalost, mislim da bi se moglo dogoditi da kod dijela populacije koja je uvjetno rečeno nekako manje otporna na ove situacije koje su krizne, koje su dramatične, tu bi se moglo jasno pojaviti veći broj onih kojima će trebati određena pomoć. Međutim, s druge strane, sigurno je da ono što kažemo, ono što nas ne ubije, to nas ojača. Dakle, ima ljudi koji će upravo iz ovih teških situacija na neki način izvući dodatnu energiju i postati jači nego što su bili. Oko 300 milijuna ljudi u svijetu pati od anksioznog poremećaja, a češće je kod žena. U Hrvatskoj još nemamo konkretne brojke kako je COVID kriza utjecala na mentalno zdravlje građana. Sad već tradicionalno za vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana u gradu Splitu plane po nekoliko plastičnih kontejnera. Ali, nažalost, paljenje kontejnera nije rezervirano samo za blagdane, a oni koji to rade nisu ni svjesni kakvu štetu nanose ne samo gradskoj komunalnoj tvrtki Čistoća, već i svojim sugrađanima, koji će zamjenu istih morati platiti iz svog džepa. Paljenje kontejnera za odlaganje otpada, posebno onih plastičnih, očito je tradicija jedino u gradu Splitu, jer ostale komunalne tvrtke u Hrvatskoj s tim imaju malo ili skoro nikakvih problema. Nažalost, to se događa najviše u ovom periodu zimskog godine. Pretpostavljam da ima veze i sa petardama, bacanjem u kontejnere, a možda nekome se izgleda zabavno zapaliti kontejner pa gledat kako to izgleda i zvat vatrogasce, jer samo što ti koji to rade ne shvaćaju da rade štetu prvo komunalnom društvu, a drugo čitavoj zajednici, jer cijena plaćanja tog kontejnera se ogleda i kroz cijenu računa i kroz sve drugo što građani participiraju u cijeni odvoza komunalnog otpada i održavanju javne usluge, a i samim uređenjem grada i okoliša u kojem svi mi živimo. Mislim, moram reći da je neshvatljivo mi je zašto se događa jedan mali dio ljudi ne shvaća tu štetu koju radi, da nije to zabava i nije igra. Prošle godine policija uhvatila nekoliko počinitelja i njima sigurno to nije zabavno, jel? Zbog toga što moraju snositi trošak same uništenja imovine, a i postoji prekršajna, odnosno kaznena odgovornost u ovisno o visini štete. Novčane kazne, prekršajne prijave na vandale očito ne utječu jer su zapaljeni kontejneri česta slika grada Splita. I ne samo da oštećuju kontejnere, već često tako stradavaju vozila parkirana u neposrednoj blizini. Moram reći da u kontaktu sa drugim komunalnim tvrtkama iz Hrvatske oni nemaju baš ovakvih problema. Dogodi se da nekom izgori u Osijeku ili Zagrebu kontejner, neko kad prazni peć jer loži na drva izgori, ali ovakvih razmjera nema. Zašto se to, i ne samo u Zagrebu i Osijek, imamo situaciju Dubrovnika, Šibenika i Zadra gdje je to zbilja rijetkost. Zašto se to kod nas događa? Nemam suvislog objašnjenja i nema nekog rješenja, osim što treba djelovati i preventivno, a i nakon počinjenja ovako nečega, da bi trebalo utvrditi počinitelja i prema njemu ići sa poprilično oštrim sankcijama, da bi to možda odagnalo neke druge ljude da se bave istim stvarima. Posljednji kontejneri koji su gorjeli nabava su grada Splita, pa će njihovu zamjenu platiti osiguranje, a koje će naravno i povisiti ratu, onu koju svi mi plaćamo iz proračuna. Ujedno, paljenje kontejnera nije vezano samo za jedan kvart. To se u Splitu radi ovisno o proslavama. Dakle, cijena kontejnera ovisi od nabave do nabave i od trenutka kad se nabavlja, ali ide negdje do 2000 kuna pojedinačnog kontejnera. Dakle, ovi kontejneri koji su u mjesecu procincu gorili su kontejneri koje smo dobili putem Fonda zaštite okoliša, odnosno grad Split i dio ih je na uporabu Čistoći, oni su u vlasništvu grada Splita, mislim, svi ti kontejneri su osigurani. Dakle, osiguravajuće društvo snosi trošak zamjene kontejnera, odnosno isplaćuje cijenu kontejnera, komunalno društvo nabavlja novi kontejner i mijenja ga i on će biti na javno prometnoj površini, ali te kontejneri, mislim, sama ta polica raste sa što većom štetom i u krajnjem slučaju to je veći trošak za svih nas. Pa nema nekog pravila, dakle, ovisi o počiniteljima. Očigledno, kad se nekad grupiraju, zadnje smo imali jedan veliki problem na Pojišanu gdje je u malom razmaku od stotinjak metara na tri mjesta gorili kontejneri. Prošle godine smo imali situaciju na Lokvama oko osnovne škole, to su osnovna škola Gripel, gdje su gorili kontejneri, tu je počinitelj jedan uhićen, ali tu je mjesec dana došlo 7-8 puta požara. Dakle, nekad ovisi o pojedincu koji je usmjeren na određeno područje, a nekad ovisi o nekoj grupi, ne znam kako bi ih nazvao, jel, koja šeta po gradu i očigledno je to pričinja zabavu. Nekad je vezano neke sportske manifestacije, nekad glazbene, neko više popije, ali za tako nešto nema opravdanja.
Ono što ipak trebamo znati je da u one preostale, nezapaljene kontejnere ne ubacujemo sva raskićena božićna drvca, već ih treba ostaviti u njihovoj neposrednoj blizini, a radnici gradske komunalne službe će se za njih pobrinuti. To je evo jedini način na koji možemo efikasno ukloniti božićne jelke. Dakle, sada ovo božićno vrijeme koje traje do iduće nedjelje, a odnosno i čitav prvi mjesec, mi ćemo prikupljati jelke i slaćemo ih oporabitelju na daljnju oporabu, jer to je bio otpad. Svi građani, kako je već obaviješteno putem medija i putem internetskih portala, televizija i radija i tiskanih medija, svoje jelke mogu ostavljati pokraj kontejnera. Naša vozila Greferi će obilaziti grad i prikupljati jelke i voziti ih odmah oporabitelju. Naravno, u vašim okićenim jelkama možete uživati još neko vrijeme, jer će se akcija prikupljanja odvijati sve do kraja ovog mjeseca. Klub Zona nastavio je motivirati mlade da rade na svojim umjetničkim djelima unatoč izvanrednim situacijama, pa se tako nastavlja i ciklus izložbi Mladi izlažu. Ovoga puta posjetitelji mogu vidjeti stripove autora Ivana Svaguše. Eka, tipičan je dalmatinski izraz koji je Ivanu Svaguši poslužio kao ime izložbe koja se sastoji od mnoštva stripova prožetih upravo splitskom pričom. Eka može značiti upravo svašta, samo ovisi o tonu koji je zgovoren. Može biti eka, znači može biti sarkastično, može biti afirmacijski, može biti negacijski, može baš ono, ima 100 tih intonacija naših splitskih. Tako da sam izabrao njega kao nešto specifično i široko za... definirati. Radi se o izložbi originalnih tabli i stripova koji su osmišljeni za online stranicu Infozone. Strip izlazi svake subote tokom 2016. godine i 2017. godine, znači kad radi se o 2 godine. Ovo je izložba iz 2016. Da je motivacija za samu izložbu, osim same izložbe nekog eventa da nešto napravimo, bilo izdavanje strip albuma, znači radi se o 101 stranici u boji, tehnika je tuš i akvarel. Pa sam to izdao u vlastitoj izdavačkoj ediciji Bućni stripovi koja koristi kao nekakvu sintezu muzike kao soundtracka za moj likovne radove, najčešće su to zapravo stripovi. Bitno mi je zapravo kad bilo izložiti originale da se vidi razlika otiskanog stripa i originalne stranice, jer se radi o akvarelu. Akvarel je ovako više slikarska tehnika, specifična je, suptilna je za gledat i u biti je drugačija. Teško je dobiti otisnuti akvarel, a da baš daje dojam te neka u biti svježine tehnike. Kroz stripove se prožimaju životne teme. Teme su svakojake, možemo reći da su svakodnevne. U principu se... radi o nekakvim svakodnevnim egzistencijalističkim temama mladih osoba u Splitu. Možda ne ići toliko široko, radi se o četvorici mladih, dvije cure, dva dečka koji su kao prijatelji. Mnoge stvari mi o njima zapravo kao ne znamo, ali provlači se kao dosta tema o kulturi, o postojanju, o smislu. Dosta toga se radi zapravo u našem gradu. Tako da oni komentiraju nekakvu svoju svakodnevnicu. Ono što moram naglasiti je da je strip ipak humorističan, znači bio mi je bitan taj neki humor da ne bude strip pretežak, da bude nekako rotočan, a i da se ljudi koji to čitaju mogu poistovjetiti sa osobama unutra. Znači svaki od njih je unutra skroz drugačijeg karaktera. Oni su također, nisu nekakva kao tipična splitska mladež ili bar današnja splitska mladež, znači nisu apatični, nisu flegmasti, fjakasti, nemam pojma, nego upravo su, oni misle svom glavom, buntovni su, žele nešto u biti promijeniti sa sobom i napraviti nešto bi sa svojim životima. Koliko uspijevaju, to je sad druga stvar, jel? Tako da je možda baš stvar splitska. Svaki rad sa sobom nosi i poruku. Svaki ovaj strip kaište, svaka stranica je zasebna, znači svaka će obrađivati, neku temu. Poruka stripa, osim svakako, nije uska, pa neće moći lako definirati, ali je svakako da trebamo misliti svom glavom. Kogod to biti klišejski zvučalo, ja sam dosta ovih tema radio baš iz sebe, znači...
ne slušati tek tako nešto na što smo kao naučeni, na nešto što nam je samo u biti dano i ne misli da ne možemo kao biti ništa. Znači, strip nije kao nužno, angažiran. Ali baš to znači kao, mi sve lipo ispred tumbat i vidite o čemu se zapravo kao ovdje radi. Tako da ima unutra i maštanja i nekih snova, snatranja svega, ali su oni opet nekako buntovni. Tako da mi je, bunt je dosta u biti meni važan, inače za stripove i za neku moju aktivnost, jer to nije nikako kao negativna stvar, nego je upravo afirmacijska, nešto što u biti ruši nekakve predrasude i okreće nam se za vlastitu osobu. Ja. Stripovi su jednostavni za čitati, a uz sliku je većini ljudi zanimljiviji od nekih dužih štiva kao što su romani. A to je nekako kao zamka, znači može biti otežavajuće u današnjoj kulturi. Mi za vizualan svijet, vizualna kultura danas sve slabija i slabija. Tako da neko kad vidi sliku više će možda danas uzimati kao zdravo za gotovo. Neće ići na to što da govorite kao da više govori od riječi. Tako da sliku treba, dekodirati. U stripu imamo kadru jednome i tekst i sliku. Oni zajedno tvore neku treću sliku koja se mora znači dešfirati. Znači ovo nije nikakav strip koji je ekstra zahtjevan, ali ne mogu reći ni da je lagan. Tako da ja ne znam biti kome i sve ovo bilo zanimljivo biti čitati. Otvara to pitanje popularnosti stripa na našem području. U Hrvatskoj danas, pa možemo reći baš u Splitu, nije na nekakvoj visokoj nozi svakako. Znači, samo izdavanje ovo je zapravo nekako utopijski. Malo je ludo, ajmo reći. Ali ja volim raditi takve stvari, znači, u likovnosti sam cijeli život i sami stripom sam išao nekako biti doći do nekakve publike upravo s tom protočnošću, sa razgovorima, možda čak s namjerom da malo, oformim strip kod mladih i za mlade i svima koji se tako smatraju. Prilika je ovo da i vi ugrabite jedan strip u ruke ili pak potražite ovaj strip autora Ivana Svaguša na stranicama Infozone. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV Split za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!